Duše sveti, dođi sa svojim dahom, pohodi svaku dušu, sve one koji trpe od raznih zala, tlačenja, uznemiravanja, koji trpe od ogorčenosti, od depresije, od crnila, od raznih agonija, žalosti, nesreća, tuge, izolacije, strahova, prisila, prikaza, utvara, noćnih mora, nesanica, pohodi svojim milosrđem, svojim spasenjem, svojim pročišćujućim dahom. Pročisti u slugama tim svaku ranu koja ih pritišće, iscijeli svaku ranu svojom milošću. Dođi, duše sveti, prožmi svaku kost i koščicu. Ti si gospodin i životvorac, utješi sada svaku ojađenu dušu. Dođi, duše sveti, tješitelju, dođi, duše sveti, branitelju. Proslavi se u dušama, u srcima, u životima slugu svojih. Pošalji duha svojega, gospodine, i obnovi lice zemlje. Duše sveti, ti svemu daješ život, ti sve obnavljaš. Ti sada svojom milošću prožmi svaku ojađenu dušu koja trpi od crnila, od nesreće, koja trpi od tereta prošlosti, od tereta raznih zala koja su pogađala obitelj, od grijeha predaka. Duše sveti, prožmi sve svojim oživljujućim dahom da svako zlo bude uklonjeno. Pošalji duha svojega, gospodine, i obnovi lice zemlje. Duše sveti, prožmi sve prostore našeg boravka, ukloni dijela tame, pročisti temelje, podove, pragove, nadvratnike, dovratnike, prodahni svaku prostoriju, svaki predmet, ukloni s njega svako prokletstvo, nesreću, zapreku, svako zlo djelovanje, ukloni duha bez zakonja, a ti se nastani, nastani u našem životu, u našim kućama, obiteljima, zahvati duboko. Pošalji duha svojega, gospodine, i obnovi lice zemlje. Svevladaru, gospodine Isuse Kriste, Bože naš, svedržitelju, upravitelju svega, sveti i sve proslavljeni, kralju nad kraljevima, gospodaru nad gospodarima, slava tebi. Ti koji prebivaš u vječnom svjetlu i nepristupačnoj grmljavini, tebe gledaju tisuće sila i milijarde svetih anđela i arkanđela. Sada ti se pak molimo i preklinjemo te, Bože naš, da ova molitva pred tobom, Bože i Gospode milosti, bude kao žrtva ugodna tebi. Svaki čovjek koji ima duha nečistoga neka se potpuno očisti sada sa čitavim domom svojim. Ako je svezan vražbinom ili zlim djelima ili magijom, ili je sputan od 72 kletve zavisti i začaran i nosi u sebi 365 riječi vražbine, koje su na štetu i propast slugu Božjih sa svim domom njihovim, neka se sada potpuno očisti od svega toga sa čitavim domom svojim. Po ovoj molitvi pred tvojom milošću, gospodine, neka se odmah oslobodi sav narod i mjesto i sluge ove tvoje sa svim domom svojim, od svakog gnjeva i bolesti, od svake sveze, vražbina, bajanja i magije, od svakog uroka i zlog jezika, od svake pakosti, nemara i lijenosti, razuzdanosti, nerazboritosti, slabosti i beznađa, svake nepravde, svake zablude, očaja, mržnje, sputanosti, svezanosti, prijevare, okovanosti, od svakog straha i svake prepreke koja dolazi od đavla i slugu njegovih. Neka budu razriješeni i izbavljeni
U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Bog nek ustane, razbježali se dušmani njegovi. Svi mrzitelji njegovi pobjegli pred njim. Kao što dim iščezava i njih neka nestane. Kako se vosak topi pred ognjem, nek nestane grešnika pred licem Božijim. Imenom svojim spasi me, jakošću svojom opravdaj me. Gospodine, usliši molitvu moju i vapaj moj k tebi da dođe. Po znamenju Svetoga križa, u sili Duha Svetoga, nek se skrše sada i ponište sva zla djelovanja. Po znamenju Svetog križa, uzmakli od vas dušmani, prikrivene zamke, pale utvrde zloće, kao što su pale zidine Jerihonske i kula Babilonska. Neka se sada skrši i iskorijeni svako zlo koje djeluje protiv vas, protiv članova naših obitelji. Nek se raspadnu sve zamke sakrivenog neprijatelja. Proklinjački naumi bili zapriječeni po znamenju Svetoga križa. Gospodine, pošalji svoga jakog anđela zaštitnika s dvosjeklim mačem Božje sile da spriječi sve proklinjačke naume, svaku vražbinu, svako zlo djelo usmjereno protiv nas i članova naših obitelji. Kao što si spriječio proklinjačke naume vrača Bileama protiv tvoga naroda Izraela, spriječi sada svaku vražbinu, kletvu, zloću usmjerenu protiv nas i članova naših obitelji. Nek se skrši i poništi svako zlo. Na svako mjesto blagoslova neka se razlije sila Duha Svetoga i u obilju blagoslova neka bude skršeno svako zlo koje djeluje protiv nas i naših obitelji. Evo križa Gospodnjega, bježite stranke protivnikove. Pobjedio je lav iz plemena Judina, korijen Davidov. O Gospodine, ti si velik, ti si Bog. Pruži svoju moćnu ruku, desnicu svoju, nad svakoga od nas. Nad prostore našeg života, rada, djelovanja. Poništi svako zlo smišljeno, skovano protiv nas. Svako zlo djelovanje, poništi i skrši oružja đavolska, skovana protiv nas i članova naših obitelji. Ukloni, Gospodine, djela tame, svaku svezanost, okovanost, odriješi. Odriješi vražije čvorove. Po znamenju Svetog križa neka puknu sada i razriješe se svi vražiji čvorovi, sve kletve i zloće. Gospodine, kao što si odriješio onu zgrbljenu ženu koju je Sotona bio svezao, sada odriješi i sluge tvoje koje su svezane od đavolskih zala. Ti si Gospodin, dajem ti slavu u ime tvoga stvorenja. Ti se proslavi. Ti si jedini svet. Ti si jedini Gospodin. Ti si jedini svevišnji Isuse Kriste sa Svetim Duhom u slavi Boga Oca. Pošalji Duha svojega, Gospodine, i obnovi lice zemlje. Sveti Mihajle Arkanđele, brani nas u boju. Budi nam obrana protiv zloće i zasjeda đavla. Neka mu Bog zapovjedi. Ponizno molimo. A i ti, Vojvodo, vojske nebeske, Sotonu i druge pakosne duhove, koji svijetom obilaze na propast duša, božanskom jakošću u pakao protjeraj. Gospodin mi je svjetlost i spasenje, koga da se bojim? Gospodin je štit života moga, pred kime da strepim?